Belgijanci u Istri trenutno imaju tek dvije manje investicije. U Funtani, u mali hotel Nostromo, koji radi već drugu sezonu, a kao su investitori prisutni smo i u pulskom Istra cementu. Može li se ulaskom Hrvatske u Europsku uniju suradnja proširiti i povećati investicije Belgijanaca u Hrvatskoj? To morate pitati vašu administraciju. Strane investicije će sigurno ići lakše, ali treba će dosta vremena za prilagodbu europskim propisima da bi se neke postupke u Hrvatskoj promijenilo i olakšalo. Vjerujem da i vama nije lako u ovom trenutku jer su to velike promjene. U investicijama i gospodarskoj razmjeni pomoć očito trebaju obje strane, a to je bila i misija današnjeg seminara u Županijskoj gospodarskoj komori. Da tako kažemo, poslovni interes. Vjerujem da će ovo biti vrlo korisno. Sjetimo se da je naš Uljanik imao 4 broda naručitelja iz Belgije, a i ono što je hvale vrijedno i možda jedan trend koji će se nastavljati u pozitivnom smislu je porast gostiju iz Belgije, znači naših turista, kojih je prošle godine bilo oko 160 tisuća više dolazaka, odnosno skoro 800 tisuća noćenja više. Pokušavamo pomoći našim izvoznicima da uđu na hrvatsko tržište i obrnuto. Zato smo danas i ovdje u Istri. Drugi dio našeg posla je i otvaranje mogućnosti za atraktivne investicije. Uvoz i izvoz s Belgijom sada je vrlo mali, ali mogućnosti velike, pa u Županijskoj gospodarskoj komori vjeruju da će ih uz sve potpore i institucije koje su na raspolaganju gospodarstva dvije zemlje u buduće bolje iskoristiti.